Na posljednjoj održanoj sjednici općinskog vijeća Sanski Most kod tačke 12 općinski pravobranilac Fahrudin Muhić podnio je izvještaj općinskog pravobranilaštva za prethodnu godinu. Na traženje vijećnika iz stranke za Bosnu i Hercegovinu Eminić Enesa, pravobranilac Muhić je prvi puta detaljno informisao vijećnike o sudskim sporovima velike vrijednosti koje je općina izgubila na sudu. Posebno su izraženi slučajevi nezakonitog rušenja kuća Maličević i slučaj poslovnog prostora Varteksa, sada Viski bar, i 2 prostora uz Viski bar. Varteks je okončan sudskom presudom na štetu općine Sanski Most, gdje je naloženo općini da uvede u posjed stvarnog vlasnika, odnosno firmu Varteks, odnosno osobu koja je to kupila od Varteksa. Kako će se završiti konačno, koliko će koštati ova 2 spora općinu Sanski Most, nije poznato, ali iz svega se da zaključiti da će to općinu Sanski Most koštati dodatnih najmanje 2 miliona maraka. Prema riječima pravobranioca Fahrudina Muhića, prvi tužbeni zahtjev, slučaj Maličević, je bio okarakterisan kao akt terorizma, ali pošto nadležno tužilaštvo nije vodilo krivični postupak, takva kvalifikacija je poslije odbačena. Visina odštetnog zahtjeva je 620.000 konvertibilnih maraka. Nakon pravosnažnosti presude, općina je bila dužna platiti navedeni iznos, uvećan za sudske troškove uz zakonske kamate i naknadu za izgubljenu dobit u iznosu od 210.000 konvertibilnih maraka. Pravobranilac Muhić je upoznao vijećnike da je općina uspjela napraviti dogovor sa gospodinom Maličevićem na način da mu se ustupe 2 poslovna prostora u Fadingovoj zgradi, te da se i dalje vode pregovori oko dodjele 2 stana gospodinu Maličeviću površine oko 110 kvadratnih metara, dok isplata naknade za izgubljenu dobit još nije definisana. Dakle, Varteks je posebno interesantan i govori o bahatosti lokalnih političkih moćnika u nekom ranijem periodu. Sadašnjem korisniku, vlasniku Viski bara Ifetu Hukanoviću, općina je prodala prostor za ratne certifikate, mada je prostor vlasništvo varaždinskog Varteksa. Nekadašnji vlasnik diskoteke Kamel, Šero Sinanović, je prije nekoliko godina od Varteksa kupio sporni prostor i tražio od općine da mu se prostor oslobodi. Općina se, kao i u mnogo slučajeva prije toga, oglušila na legalan zahtjev i Šero je pravdu potražio putem suda. Sudskom presudom je općini naloženo da pravog vlasnika spornog prostora uvede u posjed. Vlasnik Sinanović istovremeno potražuje iznos od 360.000 konvertibilnih maraka na ime naknade za izgubljenu dobit. Šero Sinanović nije želio pred našu kameru, samo je rekao da ima još dokaza o krivotvorenju dokumenata od strane općinskih službenika u slučaju Viski bar i da će nam to javno pokazati za nekoliko dana kada podiže novi odštetni zahtjev težak ravno 1 milion maraka, naravno na štetu općine Sanski Most. Na osnovu pravosnažne sudske odluke vlasnik je pokrenuo izvršni postupak na koji je općina uputila žalbu. Tek sada slijedi drugi problem za općinu, kako nadoknaditi štetu sadašnjem korisniku Ifetu Hukanoviću, koji je po njemu legalno kupio od općine navedeni poslovni prostor, a kojega mora napustiti. Izjavu za naš medij nije htio dati ni Ifet Hukanović. Pokušaj općine da se firma Mediagraf istjera iz prostora kina i da se taj prostor ustupi Viski baru je očito propao do konačne sudske odluke. Time su lokalni moćnici samo pokušali da na sebi svojstven način riješe problem hipoteke prostora Viski bar i riješe tek jedan od dugova prošlosti koji im sa kamatama pristižu. I firma Mediagraf je pravdu potražila putem suda, te će, ako bude pravde, biti samo so na vruće općinske rane.
Također, pravobranilac je naglasio da tek slijede sudski sporovi i za 2 lokala do viski bara, koji su također nekada bili sastavni dio jedinstvenog poslovnog prostora Varteksa. Koliko će ukupna šteta biti u ovom slučaju, to je teško i za pretpostaviti. U vezi sa tačkom 12, općinski načelnik Mustafa Avdagić je prvi puta javno iznio podatak da je općina do sada za nelegalno rušenje kuća i prodaju tuđih poslovnih privatnih prostora isplatila preko 10 miliona konvertibilnih maraka odštete. Pitamo se zašto je o svemu ovome ćutao do danas. Da li je konačno shvatio da polako pada zavjesa iza svih zakulisnih i nezakonitih radnji općinskih moćnika koji od novca poreskih obveznika nadoknađuju štete prouzrokovane njihovim nemarom, a ne nemarom tih istih obveznika. Obzirom da je u ovom poslijeratnom periodu u Sanskom Mostu na vlasti samo jedna stranka, SDA, dakle svi grijehovi dolaze upravo od članova ove vladajuće partije. Tako se čak i kod nekih članova ove partije nameće činjenica da je ovoj partiji, barem na lokalnom nivou, podhitno potreban generalni remont. Da li je opravdana sumnja da je u rušenju nekih kuća učestvovao i sadašnji kantonalni aktuelni ministar policije, Senad Kljajić, ili su to samo insinuacije nekih nevladnih udruženja, da li je u sve ove mutne radnje svoje dugačke prste duboko upletao i apsolutni gospodar Sanskog Mosta Asim Kamber, nije na nama da dajemo odgovor. Onaj zvanični treba očekivati od sudova kojima je to posao i koji su, barem do sada, zatvarali oči pred propustima političkih moćnika. Hapse se sitni kradljivci, sitnim akcijama se pune novinski stupci. Ovdje je ipak neko ukrao više od 10 miliona. Da li će se bihačkom kabadahiji Lipovači uskoro pridružiti neki iz grada na 9 rijeka, saznaćemo uskoro, barem se nadamo.